Hvala lijepa. Meni je ovo 6. predavanje ovaj tjedan, 2. predavanje ovaj dan i moj prvi TED Talk u životu, tako da računajte na to prije nego vam odgovorim da mislim da male zemlje mogu biti važni diplomatski igrači i mislim da postoje brojni primjeri takvih zemalja. Doduše, morate zadovoljiti neke uvjete ili barem neke od nekoliko uvjeta koje ću ja s vremenom nabrojati. Ali ću vam dati prije toga primjere nekih uspješnih malih zemalja koje su možda i ne najpoželjnija mjesta za život, ali su svejedno u nekim elementima bile uspješne. Krenut ću od zemlje o kojoj vjerojatno znamo najmanje. Ima jedva 30.000 stanovnika, postala je neovisna 1994. godine, nalazi se nekih 600 km sjeverno od Filipina i zove se Palau. Palau je bio pod različitim kolonijalnim upravama i kad je sticao neovisnost, onda su neki koji su se brinuli za to kako će ta zemlja postati samostalna članica svjetske zajednice, rekli sljedeće. Gledajte, Sjedinjene Američke Države ili zemlje koje su zainteresirane u Pacifiku već imaju svoje vojne baze. Drugo, vaše plaže nisu ništa ljepše od plaža brojnih drugih zemalja u okolici ili otoka koji su već dugo vremena razvijale turizam. Imate tako malu radnu snagu i vaša radna snaga nema ni jednu vještinu koju bi itko na svijetu zapravo poželio. Vi u osnovi nemate baš ništa. Što možete napraviti? Što imate da biste mogli s tim trgovati? Imate mogućnost da u Ujedinjenim nacijama glasate ili svoj glas iskoristite tako da glasate uvijek na strani onog koji vam to može nagraditi. I to su učinili. Jedino što su imali, imali su glas u UN-u. I glasali su uvijek, svaki puta, češće na strani Sjedinjenih Američkih Država nego što je to činio Izrael ili Kanada ili neke od drugih zemalja koje su bile zaista uvijek saveznice Sjedinjenih Država. I napravili su još jednu drugu stvar. Konzultirali su se prije nego su postali samostalni sa Johnom Kennethom Galbraithom, ocem prvog američkog ambasadora u Zagrebu i čuvenim ekonomistom. I on je rekao, vrlo malo toga, probajte tiskati poštanske marke. Poštanske marke sa Palauom bi se možda među kolekcionarima prodavale. Vama ne treba puno. Tako da je Palau sa svojih 30.000 stanovnika danas jedna od najrazvijenijih pacifičkih zemalja. To naravno nema za nikoga u svijetu ikakvu važnost, osim za njihove građane, ali to je i onako najviše ili najčešće cilj malih zemalja. Neke druge male zemlje nemaju samo cilj da žive bolje ili da je standard bolji tamo, nego žele imati puno ozbiljniju ulogu na međunarodnoj sceni. Ja ću vam nabrojati neke ili neke koje gledate svakoga dana. Katar je zemlja sa 300.000 stanovnika. Katar je zapravo mikroskopska zemlja. Ali Katar, zbog doduše velikog bogatstva kojega imaju, odlučne diplomacije da je usmjeri ili politike zemlje da je usmjeri u jednom pravcu i odlučnosti da izdrži različite pritiske, jedna od najutjecajnijih zemalja na svijetu. Katar je stvorio ne samo veliku zračnu kompaniju, odnosno postao hub za letove, nego je kreirao Al Jazeera, koja je, koliko god ovdje bila malo gleda, svjetska televizijska kuća i ima utjecaj na svjetsko mnijenje. Ne bi se nikada sa jednom zemljom veličine Katara razmišljalo ili događalo ovo što čine Saudijska Arabija, koja želi izgraditi kanal oko Katara, ne bi bilo prekida diplomatskih odnosa od Ujedinjenih Arapskih Emirata, Egipta, Saudijaca i tako dalje, da Katar nema važnu ulogu u svjetskoj politici. Ona može biti označena na različite načine, ali je sigurno vrlo važna. No, neke zemlje nisu tako bogate, ili da pače, neke su zemlje poput Palaua, pa svejedno mogu iskoristiti svoju situaciju. Morate neke stvari zadovoljiti, morate biti na dobrom mjestu. Naprimjer, Džibuti su na jako dobrom mjestu, iako se to ne bi na prvi pogled reklo. Nalaze se na rogu Afrike, postali su neovisni 1977. godine, nemaju gotovo ništa što bi bilo važno, osim strateškog položaja. Taj strateški položaj u zadnjih nekoliko godina su uspjeli prodati, tako da su tamo otvorene vojne baze gotovo svih ozbiljnijih zemalja na svijetu. I kad kažem svih, onda to znači da su tamo i Kinezi, i Amerikanci i dalje Francuzi, da su tamo došle snage Ujedinjenih Arapskih Emirata, da oni žive zbog toga što prodaju svoju zemlju ili svoje teritorij za vojne baze različitih drugih zemalja.
Imate i drugih primjera koji su možda bliži nama i koji bi bili puno lakše ili poželjniji primjeri da ih se slijedi. Na primjer Finska ili druge skandinavske zemlje. Neke su malo veće kao što je Švedska, ali Danska je donedavno bila otprilike velika kao Hrvatska. Sada je Hrvatska nešto malo pala. Danska je bogata, ili Finska je bogata, ima vrlo jasnu ideju što u vanjskoj politici želi i odlučna, odnosno stalna je u tome kako te stvari želi napraviti. Vi otprilike uvijek možete računati da Finci i Danci neće prijeći određenu crtu. Možete otprilike računati da se neke vrijednosti u toj diplomaciji neće pregaziti. Male zemlje, kako kažu, kako je rekao jedan finski ministar vanjskih poslova, Jacobsen, male zemlje moraju imati jednu dozu idealizma u tome kako se ponašaju na međunarodnoj sceni, ali ako ste dosljedni u tome, onda možete imati nemjerljivo veći utjecaj nego što je vaša relativna ili objektivna težina. I danas, kada Finska više nema tako razvijenu IT industriju ili kada Nokia ne znači ono što je značila, Finska svejedno nije izgubila na svom ugledu u međunarodnim odnosima. Usporedite takve male zemlje, koje sam nabrojao, sa jednom Indonezijom koja ima 280 milijuna stanovnika. Ili Indijom koja ima 1.300.000.000 stanovnika. Koliki je u vašim životima, ako izuzmete eventualno jogu kod onih koji idu na jogu, utjecaj bilo čega iz Indije, a koliki može biti utjecaj nečega što dolazi iz Katara? Sa jednim paljenjem ili preskakanjem kanala vi možete čuti ono što katarska diplomacija želi da se čuje ili što katarska vladajuća kuća želi da se čuje, dok ništa slično iz Indije ne možete dobiti. A ima ih 1.300.000.000. Ima i nekih drugih zemalja koje nisu možda tako mikroskopske kao što su ove koje sam nabrojao, koje su imale ili još uvijek imaju važan utjecaj u međunarodnim odnosima. Neke posve negativan. Libanon je mala zemlja koja ima negativan utjecaj na prilike na Bliskom istoku, međutim ne znači da oni proizvode uvijek sami samo taj kaos ili da su sami odgovorni za taj kaos koji se zbog toga zbiva. Međutim, pogledajte Kubu. Kuba nije bogata, nikada nije bila bogata, ali je bila vrlo spremna činiti određene poteze i bila je odlučna u tome što će napraviti. To ne mora biti jako dobro, ali su intervenirali i pobjedili u Angoli, intervenirali su i pobjedili u Etiopiji, intervenirali su i očuvali vlast u južnome Jemenu i postali su međunarodni faktor. Ozbiljan međunarodni faktor takav ili tako dovoljno ozbiljan da je 50 godina bila otvorena sankcije protiv Kube i Sjedinjenih Američkih Država bez ikakvih ozbiljnih rezultata na režim koji je bio tamo. Dapače, taj režim je postao samo čvršći i opstajao je zapravo vjerojatno jednim dijelom i unatoč takve reakcije koja je došla iz njezinoga najvećega susjeda. Što treba učiniti mala zemlja da bi bila utjecajna? Pomaže ako ste bogati, ali dakle nije nužno da ste takvi. Pomaže ako ste stabilni iznutra. To je silno važno. Tad postajete atraktivni. Ako imate dobru ekonomiju, dobro uređeno društvo, to vam može jako pomoći. Pomaže ako ste prisutni u međunarodnim odnosima. Neke male zemlje su namjerno izabrale takvu politiku da zapravo ih nema nigdje. Evo, na primjer, tijekom hladnog rata, zemlja koja je bila u istoj grupaciji zemalja kao i Jugoslavija, nesvrstanima, koja je bila od samog početka u nesvrstanima, a to je Cipar, je imala samo 4 ambasade u nekoj od nesvrstanih zemalja. Jugoslavija je imala u gotovo svakoj. I naravno da je utjecaj bio potpuno drugačiji. Naravno da su se mogli ponašati na drugačiji način. Dakle, morate biti prisutni, morate biti stabilni i trebali biste imati dosljednu politiku. Trebali biste se ponašati tako da partneri otprilike znaju na koji način ćete glasati, na koji način ćete se ponašati, na koji način ili koje su vrijednosti one koje vi nećete preskočiti. Mnoge male zemlje danas zapravo nemaju takvu politiku, odnosno možete ih pritisnuti i one će učiniti već prema tome kakva je ili aktualna administracija ili ono što se ili preuzeti mišljenje najagresivnijeg koji će posljednji posjetiti
ministra vanjskih poslova ili premijera neke od tih malih zemalja. Takve male zemlje nemaju osobiti ugled. Takve male zemlje doista ne mogu biti nikakvi igrači na međunarodnoj sceni, ali što je najgore, ne mogu niti trgovati sa svojim glasom ili sa svojim imenom, kao što je to, recimo, učinio Palau. Mogli bismo nabrojati još puno takvih primjera ili različitih primjera zbog toga što je danas na svijetu oko 50-54 zemalja koje imaju 5 milijuna ili manje od 5 milijuna stanovnika, neke i po 30,000, neke jedva nešto više od 30,000 stanovnika. Male zemlje su ozbiljan čimbenik u svijetu. Male zemlje su prisutne, one možda neće biti uvijek pokretači velikih povijesnih zbivanja, ali bez njih zapravo ne možete razmišljati o svijetu u kojem živimo. Ja bih volio kad bismo iz ove zemlje i u ovoj diplomaciji pokušali sagledati gdje mi to stojimo i za kojih to stvari apsolutno stojimo. Da li smo mi kao zemlja koja se sutra prisjeća stradanja u ratu 90. godina, ona koja će uvijek i nedvosmisleno stati na stranu žrtve, stati na stranu onog koji je napadnut, stati na stranu onoga ko se bori za određena ljudska prava ili, kao što vrlo dobro znate, to jako ovisi o tome o komu govorimo, kako govorimo. Dakle, mi tu nismo pouzdani partner. U isto vrijeme mi imamo veliki problem sa našom stabilnošću iznutra i postajemo malo atraktivni, iako nema posebnih možda razloga da bismo bili tako malo atraktivni. Kod nas se ne ostaje, iz naše zemlje se odlazi, odlaze i oni koji su etablirani, koji imaju posao. To je sve što, nešto što čini ili slabi ugled ove zemlje. Žao mi je što kao povjesničar i kao nekom ko se može priključiti na ova razmišljanja o važnosti humanistike, malo toga smo povukli iz onoga što se ranije događalo. Malo toga smo naučili iz prošlosti. Preuzimanje dobrih stvari iz prošlosti ne znači da kopirate niti ideologiju, niti eventualne političke saveze, nego da učite od onih ili preuzimate ono što je bilo dobro i korisno. Mnoge stvari su bile korisne, utjecaj je bio koristan, kontakti su bili korisni, kroz to smo možda mogli pomoći da se ovaj prvi zahtjev, ekonomska stabilnost i društvena stabilnost, lakše ostvari. U onim zemljama koje ne uče iz prošlosti, u one zemlje koje ne slušaju humanistiku, događaju se, ja bih rekao, žalosni trendovi, žalosne stvari i žao mi je što je to imanentnije našoj zemlji nego što bi možda trebalo biti. Hvala vam lijepo.